MiG-21 nije bio prvi borbeni zrakoplov koji je nastao u okviru konstrukcijskog biroa MiG-OKB. Prije njega pojavio se početkom 50-ih MiG-15, kojeg su američki piloti susreli u Koreji, zatim MiG-17, koji je predstavljao daljnje usavršavanje MiG-15 i MiG-19, koji je bio prvi nadzvučni lovac nastao u bivšem Sovjetskom savezu. Zamišljen kao kratkodobetni dnevni presretač, MiG-21 počeo se razvijati u ljeto 1953. godine, a prvi prototip poletio je 3 godine kasnije. U naoružanju zračnih snaga bivšeg Sovjetskog saveza pojavljuje se 1959. godine, a ubrzo se počeo izvoziti. Do danas ovaj lovac bio je ili je još uvijek u naoružanju u više od 30 zračnih snaga širom svijeta, a koristi ga i Hrvatska. Uz to, Kinezi su ga kopirali i pod nazivom J-7 uveli u naoružanje. Licencno je proizvođen u Indiji između 1981. i 1987. godine. Svi primjerci lovca MiG-21 mogu se podijeliti u 3 generacije, od kojih je svaka progresivno poboljšavana ugradnjom nove elektronike i naoružanja, a zadnja varijanta MiG-21 BIS, na kojoj lete i hrvatski piloti, pripada posljednjoj 3. generaciji. Na osnovi borbenih iskustava stečenih tijekom Vijetnamskog rata i bliskoistočnih sukoba, biro MiG-OKB dobio je 1971. godine zadatak izrade nove varijante, kod koje će biti ispravljeni nedostaci uočeni na prethodnim modelima. Prijašnje varijante MiG-21 imale su dobre performanse na srednjim i velikim visinama, ali zbog slabosti ugrađenih pogonskih skupina, koje su se sastojale od jednog turbomlaznog motora, performanse na malim visinama bile su nezadovoljavajuće. Da bi to ispravili, inženjeri biroa OKB MiG ugradili su novi turbomlazni motor s normalnim potiskom od 6100 kg na razini prethodnih motora, ali s povećanim potiskom pri aktiviranju naknadnog sagorijevanja, kad se potisak penje na 7100 kg. Novi motor dobio je i poseban mod naknadnog sagorijevanja, pri čijem se aktiviranju potisak motora kratkotrajno povećao na 9100 kg, što je moguće primjenjivati na visinama do 4000 metara. Njegovom ugradnjom poboljšane su i uzletne osobine, kao i brzina penjanja. Najveća brzina lovca MiG-21 BIS je na visini od 12.000 metara, 2175 km na sat, odnosno 2,05 maha, a na razini mora 1300 km na sat. Borbeni dolet varira između 290 i 450 km, što ovisi o nošenom naoružanju. Od elektronike ugrađen je novi radar Safir 21. Ovako moderniziran MiG-21 BIS počeo se uvoditi u naoružanje 72. godine, a njegova proizvodnja potrajala je do sredine 80-ih. Sav ubojni arsenal koji može ponijeti ovaj presretač mogao se vidjeti na izložbi održanoj u zrakoplovnoj bazi Zemunik u studenom prošle godine. Standardno naoružanje u zračnoj borbi je top kalibra 23 mm i 4 vođena projektila zrak-zrak. Iako je koncepcijski lovac presretač, MiG-21 BIS može se koristiti za napade na zemaljske ciljeve, ali pritome za uspjeh napada presudna vještina pilota, jer zrakoplov nema nikakve sustave za gađanje zemaljskih ciljeva. Naši piloti tijekom Oluje dokazali su da su sposobni izvoditi i ovako teške misije bez obzira na ograničenja MiG-21 BIS pri gađanju zemaljskih ciljeva, posebice iz brišućeg leta. Pri ovim zadaćama MiG-21 BIS nosi ubojni teret mase do 1000 kg. Moguće su razne kombinacije oružanih sredstava, poput lansera, nevođenih projektila zrak-zemlja, kalibra 57 mm, 122 mm i kalibra 240 mm. Moguće je nošenje različitih bombi mase od 50 do 500 kg i disperzera. Do sada MiG-21 bio je prisutan u većini sukoba u svijetu vođenih od 60-ih do danas. U Vijetnamskom ratu, bliskoistočnim ratovima, iračko-iranskom sukobu. Međutim, unatoč starosti, zadnja varijanta, MiG-21 BIS, mogao bi ostati u naoružanju i u prvom desetljeću 21. stoljeća. Do sada su predstavljene 2 modernizacije ovog lovca. Jedna je izraelski MiG-21 2000, kod kojeg su izvedene manje promjene, odnosno pojačan zmaj i omogućeno nošenje vođenih oružja zrak-zemlja.
Znatno obimniju preinaku predstavlja ruski MiG-21-93, kod kojeg je ugrađena suvremena elektronika, moderniziran kokpit i omogućeno nošenje modernih projektila zrak-zrak, kao i precizno vođenih oružja zrak-zemlja, kao što su laserski i TV vođene bombe. Ove modernizacije omogućit će ostanak MiG-21 bis u naoružanju u prvim godinama idućega stoljeća u zrakoplovstvima svijeta.